Dobar dan, izvolite. Ne, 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 gospodine, rekla sam vam da mi morate donijeti potpuno dokumentaciju. Znači, dolazite mi svaki dan ovih mjesec dana, 25 dana u tjednu mi dolazite bez potpune dokumentacije. Rekla sam da mi donesete potpunu dokumentaciju koja mi je potrebna da riješimo vaš problem. Molim vas lijepo, gospodine. Mislila sam vam sad nacrtat, napisat što, kako i gdje morate obaviti. Znači, šalter broj 1. Molim vas lijepo, odite kod kolegice. Mirjana, molim te, objasni čovjeku već mjesec dana, to je 25 dana, u komadu mi dolazi i nema potpunu dokumentaciju. Molim te, daj mu riješi to. Odite, gospodine, kod nje, molim vas. Hvala. Recite, za pse? Ne, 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 pa nismo mi veterinarska stanica. Halo, joj, krivo ste došli. Isuse Bože moj.